Dobar dan, drago mi je da ste došli da vidite kuću moga života, kuću u koju sam zaljubljen ne samo ja, nego i dobar dio moje obitelji. Evo, ovo je terasa gdje se boravi kad tamo puše vjetar, a kad puše i tamo i ovdje, onda se ide unutra, a unutra je ulaz ovdje. Izvolite. Ova danas prekrasna i šarmantna kućica na Zagorskim bregima. Ovom se glupcu, kako on kaže, dogodila sasvim slučajno. Vikendica je nastala slučajno, kao što većina stvari u životu se dogodi slučajno, pa nekad čovjek slučajno pogodi, nekad fula. Ja mislim da sam pogodio. Nakon gotovo 28 godina, Pero je od napuštenog placa uspio napraviti ovu oazu. No počeci gradnje bili su avantura za sebe. Kad vi imate nešto, onda ste ko malo dijete, to vas vuče dalje. Onda rekao samo da mi je napraviti temelj. Onda sam ja, kak nisam imao novaca, to isforsirao, posudio od seljaka, lopate, pribor, tačke, nisam imao ni vodu. Koliko je Pero zaljubljen u svoju kućicu i snova, vidljivo je iz panoa, koji je smješten na centralnom mjestu dnevnog boravka. Na njemu su fotografije svih važnih faza izgradnje kuće. Počelo je sa livadom praznom i sa pogledom koji me zapravo nagovorio da se zainteresiram za to. I sad je onda to počelo kako se gradi do ove faze. Ova faza mi je bila važna da imam unutra materijal negdje držati i tako dalje. Ovo su dve priče, zimska i ljetna, jer ja jako volim snijeg ovdje, zato što je ovdje snijeg kao da ste u Alpama, romantika i nekako mi kuća izgleda u toj fazi tako. A ovo su faze pločice, ne znam, kamin recimo, koji isto mislim da sam ga nekako pogodio i stavio na pravo mjesto. Onda je recimo došla ova faza sa fasadom, kad se to pokazalo na kraju rezultat te i upornosti i slučajnosti u tim rješenjima. To se, eto, kažem, krov mi je riješio arhitekt, da ne bi ispalo da sam ja toliko genijalan. Ovo je mala šala gdje se ja šalim da sam sa svojom snagom to napravio, a ovdje je popis nekih zahvalnosti ljudima, mome bratiću pokojnom koji mi je to drvenariju radio, susjedima koji su mi posuđivali vodu i alat i zahvala obitelji što mi nisu pomagali, jer bi im inače morao biti zahvalan. Ovako, kako bi rekao, kad se hvalim, onda govorim to je rezultat moga rada. Pero se doista naradio oko kuće i upravo kroz taj napor stekao je ovakav odnos s njom, kakav danas ima. Za svaki kutak veže ga pokoja uspomena ili anegdota. Evo, to su te stepenice koje smo moj bratić i ja radili, s tim da je isključivo on radio. Ja sam ove lakše šmirglanje i to, a on je iskrojio i skupa smo to tu složili. I kažem, i to je jedan detalj kojeg ne bi mijenjao sa nikakvim hrastovim stepenicama, jer ova jelovina ovaka lakirana je i topla i lijepa i traje eto već 30 godina. Ova šarmantna kuhinja također je Perino autorsko djelo. Evo, to je kuhinja koju sam sam složio sa ovim ručnim aparatima, s tim da vrata nisam pravio, nisam kupio, gotova, čak nisu ni skupa za preporuku, ali ovaj okvir, ove ideje, police, to je sve, kako bi rekao, moj rad. Kako Pero tvrdi, jedno od omiljenih mjesta u kući mu je svakako ono na terasi, gdje se nalazi roštilj. Kuhanje uz taj roštilj je zapravo igra, a ne napor, kao što se obično domaćice žale da je to užasno teško. Međutim, ovo vi radite s uživanjem. I u prirodi i u ovakvom ambijentu. Kad se meso ispeče ovdje, onda se malo dalje sjedne ovdje, na ovom platovu kojeg sam ja složio od stare cigle i uživa u hrani i pogledu. Za ovaj pogled sve su riječi suvišne, a Pero je na svoj duhovit i simpatičan način provjerio kako bi se njegova ljepotica uklopila u pejzaž Provance. Kako se čovjek voli hvaliti sa onim zašto nije talentiran, tako sam ja toliko bio oduševljen svojom kućom da sam kupio sliku Provance i onda sam izrezao sa slike malu svoju kućicu, stavio da vidim kako bi ona u Provansi se uklopila i to je bilo još jedan detalj na koji sam izuzetno ponosan. Mislim da se dobro uklopila.
Pero doista može biti ponosan na ono što je napravio od svoje vikendice, a i mi se nadamo da će njegova upornost i uloženi trud poslužiti kao primjer svima kako se s vlastitim rukama i velikom ljubavi mogu napraviti prava čuda.